Znači, ovo je priča o Vinku. I ne, dečki, ne o Vinku u restoranu u Slovenskoj. Da, vama. Znači, Vinko je likvidator u štetama. On radi više od 15 godina u osigurateljnoj industriji. Prošao je skoro sve, od potresa, poplava, pandemije, oluja. Ima iskustva, zna i Vinko je predan radu. Ali nešto se promijenilo kod Vinka i cijelo vrijeme ima osjećaj da u zadnjih par godina trči utrku bez kraja. Što se to promijenilo kod njega? Evo, već i kolega Luka je spomenuo brojne te regulatorne promjene koje taman uvedemo jednu, obrađujemo jednu, već druge dvije kucaju na vrata, koje donose puno novih nekih izvještaja, procedura, pravilnika i to sve utječe na Vinkov posao. Što se još promijenilo? Promijenili su se naši klijenti koji su sve obrazovaniji, informiraniji, koji znaju svoja prava i ne boje ih se koristiti. Što s jedne strane je stvarno super, jer nas tjera da budemo sve bolji. Ali sve to na našeg Vinka stavlja još veći pritisak, jer klijenti ne žele odgovor odmah, oni ga žele jučer. Sad, ne samo da oni žele odgovor jučer, nego ono, nažalost, što vrlo često vidimo, i jučer se malo ispominjalo, ta njihova neka nerealna očekivanja. Ne samo kod naših klijenata, nego kod naših partnera. Vinko prati situaciju na tržištu i on zna, gleda EU inflacija 2,5%, Hrvatska 3,2%, ali ono što je bitnije za Vinka, da te brojke u zadnjih 2 godine padaju. A kad dođe njemu na stol, on to ne vidi. Zato što cijena sata rada u servisnim radionicama rasla je samo u zadnjih godinu dana 15%. I sad ako se sjećate možda od kolegice Sanjković prije 2 godine, ona imala jedan jako lijepi slajd gdje je pokazivala koliko je cijena sata rada u državama Evropske unije i tada je ona rekla da serviseri teže Njemačkoj. Ta satnica je bila 40 eura. Mi smo danas prosječno na 43. Ono što se Vinko pita, da li smo mi dobili tu njemačku kvalitetu? Da li se ta razina usluge podigla kroz neke tehnologije? Da li serviseri brže popravljaju aute, što je jedino što je bitno našim klijentima, a i Vinko je jako bitno da konačno zatvori taj task i kreće na drugu štetu. Vrlo slična situacija je i u prosječnoj cijeni rezervnih dijelova. Jučer je to bila, ja mislim, jedna top tema i Vinko je drago da se o tome puno priča, ali iz njegove perspektive on ne vidi neko rješenje. Još uvijek smo među najskupljima u Europi. Situacija u imovinskim osiguranjima isto je vrlo slična. Znači, cijena sata rada u građevinskom sektoru konstantno raste, potreba za kvalitetnim radnicima u jednom trenutku za bilo kakvim radnikom. Cijene građevinskih dijelova u zadnjih par godina su rasle preko skoro 30%, u nekim segmentima i do 90%. Ono što sada statistički podaci pokazuju da je cijena građevinskog materijala nekako stabilna. A kad Vinko sjedne za stol i kad dobije troškovnike i ponude i račune, on to jednostavno ne primjećuje. I sve to još utječe na trošak sanacije. Što smo mi svi vidjeli kod oluje. Moram vam samo reći da je Vinko jučer cijelo vrijeme bio na mobitelu, s obzirom da u Zagrebu je jako puhalo i gledao šta se događa, da vidi što ga možda u ponedjeljak dočeka ujutro za stolom. I lagano svaki put kad zapuša ima neki i PTSP. Ne zato što se on boji oluje, Vinko je ipak muškarac, mislim, već zato što on zna što to znači za ljude u štetama. E sad, sve je dobro dok se ne desi takva neka elementarna nepogoda. I misli si, Vinko, kako se mi uopće možemo pripremiti za takvu oluju? I ono što on sa pozicije šteta vidi je uvijek prihvat. Vi na kraju kad malo zagrebete, uvijek smo mi na tom prihvatu. Znači, ili kvalitetna slika u motornim vozilima, ili što se imovinskih osiguranja tiče, znači kvalitetni podaci, popis opreme objekata, strojeva, vrijednosti, lokacije ili slično. Preuzimanje rizika
Ne samo koji rizik ćete vi uzeti, pod kojim uvjetima. Ono što je još bitnije, pod kojim klauzulama i posebnim napomenama. Pod kojim franšizama i naravno po kojoj cijeni. By the way, Vinko je jako veliki pobornik franšize i stalno ide kod kolega u underwriting i malo im to spominje kao franšiza. I preventiva koji postaje jedan od ključnih alata u smislu sprječavanja i smanjenja tih rizika od klimatskih promjena. Znači, vidjeli smo i jučer kroz sve te alate, imamo znači i digitalne alate, imamo u infrastrukturnim troškovima što možemo napraviti zapravo u infrastrukturnim zaštitama, u sustavu objavljivanja elementarnih nepogoda i ono što je ključno je edukacija. Edukacija naših korisnika i edukacija naših klijenata. Dok je Vinko prčko po mobitelu jučer dok je gledao za tu Oluju, vidio poruku od mame koja ga je podsjetila da ju naruči za pregled u zdravstvenom. I sad dok hoda on do kolegica iz zdravstvenog osiguranja po hodniku, misli si kad bi njegova mama došla na red da ide regularnim putem. Znači kroz zdravstveni sustav. I dolazi do kolegica i vidi da i kod njih nije baš neka bajna situacija. Znači i one se bore sa rastom troškova, znači dostupnost usluga, cijena, troškovi zaštitne prevencije, razlika u cijenama ustanova, znači usluga od jedne ustanove do druge je razlika skoro i 100%. Problemi sa dopunskim osiguranjem gdje vi ne možete tu upravljati, znamo se i zbog HZZO-a. Kod dodatnog osiguranja je već nešto malo lakše, imate nekih alata za upravljanje i bez obzira što taj cjenik liječničke komore ovako iznenadno nekad naraste, ali iz Vinkove perspektive on bar imate neki cjenik. U motornim vozilima nemate ni u imovinskim osiguranjima. I tada mu kolegica kaže, da, još imamo jedan problem i starenje stanovništva, znači globalno živimo duže, ali provodimo i više godina u lošem zdravstvenom stanju. I sad ovo je jedan lijepi slajd, znači moje kolege u prodaji, oni će ovdje vidjeti jako veliki potencijal, a ono što Vinko ovdje samo vidi jako puno šteta. Te štete u zdravstvenom osiguranju su vrlo specifične i one dolaze u stotinama tisuća komada. Ali tada mu kolegica iz zdravstveno kaže da postoji jedan kolega kojemu može pomoći u rješavanju tih šteta. I ne samo tih šteta, nego i šteta u motornim vozilima. A taj kolega je, jako se puno jučer pričalo o tome i kolega Luka je jako puno pričao o njemu i zove se AI. Sad, jučer je bilo pitanje, ja bi se samo možda nadovezala, pitao koliko vi u privatnom životu koristite AI. Koliko danas, trenutno, a sad bi čak mogla reći, ajmo reći osim Croacije, ali ajmo svi dignuti ruke, koliko koristite u svojim poslovnim procesima AI u svojim društvima? Mislim, pitam za Vinka. Ok, pa nije to baš puno. Evo, o tom vam Vinko priča, mislim. I iskreno Vinko se malo boji tog AI-a. Misli si, ja sam ovdje dugi niz godina i negdje mu se javlja neki crv da li ću ja opće biti potreban. Ali, ono što je i kolega Luka lijepo rekao, taj frajer treba veliku pripremu. Koliko je bilo, Luka? 3,5 godine, ako se ne varam. Znači, 3,5 godine, znači velika priprema, a ono što je još veći problem, trebaju veliki resursi. I kako to obično ide u društvima, Vinko, ti si tu 100 godina, znaš sve sustave, znaš proizvode, ajde, bit ćeš u projektu. I tu Vinko malo se raspoloži, jer shvati da nema AI-a bez Vinka. Znači, bez obzira koliko je taj sustav moćan, dobar, napreduje i uči, ali svaki AI sustav će trebati svog Vinka. I on se tu malo opusti. U principu sve ono što vam je već i kolega Luka isprezentirao, on duboko u sebi zna da AI mu pomaže da brže rješava odštetne zahtjeve, pomaže kod procjena šteta, pogotovo u detekciji prijevara i automatizacija rutinskih zadataka, kao što vidiš, Luka i ovdje stoji, optimizacija operativnih troškova. Vrlo nedavno u naše društvo je došla kolegica Vinka.
Svi ju jako hvale. Vinka vam je uvijek dobre volje. Radi non stop, radila je čak i za 1. maj. Vinka je chatbox. Vinku možete pitati do kad vam traje polica, Vinku možete pitati u kojem statusu je vaša šteta, da li imate dugovanja po polici i čak i naš Vinko hvali našu novu kolegicu. Što je u biti Vinko vama htio reći i koja je njegova poruka? Znači, komunikacija i suradnja, mislim da smo jučer odlično počeli i ono što je najbitnije da je ona vrlo iskrena i otvorena, da stvarno kažemo što nas muči, gdje je problem i mislim da je, nekako vjerujem da je jučerašnji dan bio neki korak u tom smjeru. Tehnologija, ona nas osnažuje, ona ne mijenja naše djelatnike, ne zamjenjuje ih, ona pomaže da budemo brži, učinkovitiji. Ono što moram reći da, ona je jako moćan alat, ali još uvijek odluke donosimo mi i mi smo ti koji odlučujemo. I za kraj, po meni nešto što je stvarno najvažnije, naši zaposlenici. Oni su uvijek u središtu svega, treba ulagati u njih, treba ih razvijati, a posebno u svim ovim novim vještinama koja tehnologija u principu zahtijeva od nas. Znači, gradimo kulturu gdje nas tehnologija osnažuje, a naši djelatnici, ljudi, ostaju u središtu svega što mi radimo. I htjeli mi to priznati ili ne, ali svi smo mi Vinko. Evo, hvala puno.